Kad stanje povišenog nivoa kortizola traje predugo, dolazi do oštećenja hipotalamusa dela mozga zaduženog uglavnom za regulaciju hormonskog sistema. Bolesni hipotalamus može da prestane da stimuliše hipofizu pa neće doći do lučenja hormona u ciljnim žlezdama, tako se dolazi do toga da je žlezda zdrava ali nema stimulansa iz hipofize. Tipičan primjer zato je hipotalamusna amenoreja kada devojke imaju zdrave jajnike, ali im izostaje menstruacija jer je hipotalamus zakazao. Rezistencija kortizola pravi, pravi je uzrok takvog stanja. Oštećenje hipotalamusa dolazi do zbrke u neuroprenosnicima, hemikalijama, pomoću kojih nervne ćelije komuniciraju a to se može pokazati kao manjak koncentracije, oslabljena memorija, depresivnost, sklonost bilo kojoj vrsti zavisnosti, nesanica ili anksioznost. Kod rezistencije na kortizolu, kortizola je u krvi u stvari previše, ali njegovo delovanje na ćeliju je oslabljeno jer su receptori onemogućeni da ga prihvate. U takvom slučaju se osjećamo kortizolski nisko, a to znači umorno i iscrpljeno i sa nizom pratećih tegoba dok nam u krvi sve vrvi od kortizola koji i dalje hara i uništava hipotalamus. Rezistencija kortizola veoma je bliska insulinskoj rezistenciji i skoro uvijek idu ruku pod ruku. Prema nekim autorima upravo je to ključ starenja, razbolevanja i patnje u životu. Rezistencija kortizola dovodi do toga da telo stalno proizvodi kortizol, a mi se osjećamo loše kao da ga nemamo. Višak kortizola u krvi doslovno će zapaliti naše telo, a ta vrućina izlazi će na razne strane. Zavisno od toga koje gene ćemo pokrenuti, Kortizol će pokrenuti gene koji će potom pokrenuti bolest. I nije li to još jedan dobar razlog da balansiramo kortizol? Što tačno znači uravnotežena proizvodnja kortizola? Kada je kortizol uravnotežen, balansiran, to znači da ste zdravi, radosni, lepi, uspešni, zračite pozitivnom energijom, pokrećete stvari, inovirate, kreirate, stvarate. Nasuprot tome, neuravnotežen kortizol, njegov takozvani disbalans znači da ste umorni, gojazni ili mršavi, imate suvu kožu, probleme sa opadanjem kose i lomljenjem noktiju, tamne podočnjake, Mrlje na licu, često ste prehlađeni, imate upaljene sinuse i bolove u želucu, probleme sa štitnom žlezdom i lupanjem srca, osjećate se nelagodno, u strahu ste, vičete na decu ili supružnika, budite, budite se noću. Osjećate se nezadovoljno i nesrećno. I kako da se kortizol dovede u ravnotežu? vrlo jednostavno zdravom ishranom i odmaranjem zdrava ishrana mora da nam pruži energiju kroz kalorijsku vrednost, zatim sve potrebne nutrijente za obavljanje metaboličkih procesa i kao posljednje ali i najvažnije mora da nam pruži zadovoljstvo o bazalnom metabolizmu, kalorijskoj vrednosti hrane, o zdravim nutritijentima i glikemijskim indeksima trebalo je da nas nauči naše dugotrajno školovanje. Međutim, nas danas umjesto škole u tom segmentu odgaja prehrabena industrija. Nudi nam lepe ukuse koji prevazilaze naša razmišljanja o kvalitetu pojedenog a ono što nam je potrebno jeste dobra informacija. Zdrava ishrana zadovoljava pre svega energetske potrebe tela, da telo ne bi moralo da proizvodi energiju iz sobstvenih zaliha. Glad je prirodni mehanizam koji kojim nas telo upozorava da treba nešto da pojedemo. Kada smo gladni, kortizol je visok, a to znači da dugo gladovanje iscrpljuje naše nadbubrežne žlezde, ali i štitnu žlezdu koja u tom slučaju mora da smanji metaboličke potrebe jer će nam se u suprotnom dogoditi raspad sistema. Gladovanje predstavlja veliki stres za sve organske sisteme kada prelazimo u rušilački stil rada. Zbog toga ne bi trebalo da bude gladovanja. Energiju dobijamo iz masti i ulja, nutritijente iz voća i povrća, a proteine iz mesa, mahunarki i mlečnih proizvoda. Takva ishrana se naziva paleolitska ili skraćena paleo, jer se tako hranio naš paleolitski predak Homo sapiens koji je bio savršeno prilagođen ishrani svoga doba. Od njega je sve počelo i od njega treba učiti. 40% energetskih potreba za hranom treba da se zadovolji konzumiranjem povrća i voća, 30% treba uzeti iz belančevina, a preostalih 30% iz masti i ulja. Na primjeru čoveka, čoveka teškog 70 kg, čiji bazalni metabolizam iznosi 25 kalorija po kilogramu telesne mase, ispostavlja se da od 1700 kalorija, koliko svakodnevno treba čovjeku u mirovanju oko 700 kalorija treba da bude iz povrća i voća, 500 kalorija iz proteina i 500 kalorija iz ulja. To znači da dnevno treba da... Treba pojesti znatnu količinu povrća od 1 do 2 kg, ne previše voća jer je slatko i podiže insulin, nešto više od pola decilitra masti i ulja, zatim proteina od 1 do 2 grama na kilogram telesne mase. Žitarice smiju da jedu samo deca i odrasli koji se bave teškim fizičkim naporima kako bi lakše uneli potrebnu količinu kalorija, dok svi ostali, a pogotovo ljudi koji uglavnom sede i ne kreću se dovoljno, žitarice treba da svedu na minimum. Treba ih konzumirati eventualno jednom dnevno. Naš predak nije konzumirao žitali, žitarice u obliku u kojem ih mi danas jedemo. U tome je naš glavni problem. Zrna žitarica samlevena u brašno nisu originalna čovjekova hrana, dok se proklijalo zrno smatra mladom biljkom i vrlo, vrlo je povoljna za ishranu. Doručak, ručak i večera uvijek će izgledati isto. Proteini, masti i ulja, povrće ili voće. Od žitarica se preporučuje samo proklijale ili one koje ne sadrže gluten, proso, heljda, pirinač, kukuruz jer u kombinaciji sa neravnotežom kortizola gluten stvara upalnu reakciju u crevima. Posle ovakvog saznanja mnogi će se pitati šta treba jesti jer do sada su manje više živjeli na žitaricama. Većina pacijenata kada pređe na paleo prehranu već posle nedelju dana javlja da osjeća povoljno dejstvo, da ima mnogo više energije, a manje osjeća glad i što je najvažnije, kilogrami i nadutost nestaju, a to im daje snagu da izdrže relativno rigorozan način ishrane. Rigorozan je zapravo za sve one koji su do sada jeli prema ponudi prehrambene industrije, a ne prema zahtevima tela. Paleolitska ishrana, ishrana podrazumijeva daleko veći unos povrća nego voća. Današnje voće ima veliki udeo šećera koji na kraju stvara disbalans insulina i kortizola. Isto tako kod paleolitske ishrane moramo voditi računa o tome da jedemo sezonski što znači da jedemo onu vrstu hrane koja sazreva u određeno doba godine, na taj način naš organizam dobija sve potrebne substance u vreme kada je njihov sadražaj prehrambeno optimalan. Zbog toga, zbog toga, treba dati prednost organski gajenoj hrani jer ona za razliku od hrane gajene konvencionalnim načinom ima znatno veći sadržaj min minerala, vitamina i oligoelemenata. Masti i ulja koje konzumiramo također moraju biti prirodnog porekla i nerafinisana. Pri čemu kuvanje i prženje hrane treba ograničiti i zato koristiti samo zasićene ma masti. svinjska mast, maslo kokosova mast. Dok hladno presovana ulja dodajemo hrani na kraju kuvanja. Ona ne smeju da se termički obrađaju jer time postaju kancerogena. Proteini mogu biti biljnog ili životinskog porekla i treba da se uvrste u svakodnevnu ishranu. Mnoge žene izbjegavaju meso, međutim ako je tako, proteini treba da Proteine treba da uzimaju u drugim oblicima kao što su mahunarke, jaja i tome slično. Mlečni proizvodi nisu zabranjeni, ali treba ih jesti umereno. Vegetarijanstvo nije prepreka za paleo ishranu, naprotiv vegetarijanska hrana je u osnovi paleolitska sa razlikom što proteini nisu životinskog nego su biljnog porekla. Inače, pravilo zdrave ishrane glasi jesti različitu hranu sezonski kako bi svaki obrok imao što više hranljivih sastojaka. Kortizol je najčešće prenizak ujutro kada nam najviše treba, a previsok uveče kada bi trebalo da se smanji i dozvoli melatoninu i hormonu rasta da ostvare svoj maksimum. Srećom priroda se pobrinula i za takvu životnu situaciju, pa nam je dala biljke koje znaju da upravljaju našim kortizolom. Zovemo ih adaptogenim biljkama jer svoje funkcije mogu da adaptiraju, to jest da prilagode našim potrebama. Konkretno adaptogeni mogu da prepoznaju kakav je vaš kortizol pa da ga po potrebi povećaju ujutru ili tokom dana, a smanje kada odlazite na spavanje. Adaptogeni biljaka nema mnogo u prirodi, rastu uvijek u nepovoljnim klimatskim uslovima, odolevaju svemu i svačemu, najčešće su dobro uzemljene i često baš taj koren deluje terapeutski jer nas uzemljuje, smiruje, usporava, urazumljuje. Navešćemo samo osnovne karakteristike od nekih biljaka. To su azijski ginseng, ženšen biljka koja je tradicionalno se upotrebljava za poboljšanje koncentracije i mentalnih sposobnosti tokom stresa, ima antioksidacione karakteristike, antidepresivno delovanje i može spustiti povišen krvni pritisak i povišeni šećer u krvi. Svijeti bosiljak zvan Tulsi u Indiji se tradicionalno povezuje sa podmlađivanjem pa je poznat i kao eliksir mladosti. Brojne studije su potvrdile znanja tradicionalnih lekara da Svjeti posljedak pomaže protiv umora i stresa da može da ojača imunni sistem, reguliše krvni pritisak i šećer kao i rad hormona, a švaganda ili indijski ginseng reguliše imunitet i smanjuje anksioznost. Indijska medicina je tradicionalno upotrebljava kod poremećenog hormona stresa i slabog imuniteta. Neki vole ašvagandu jer od nje dobro spavaju. U tom slučaju uzimaju je uveče, ali isto tako švaganda može da podigne kortizol ako se uzima ujutro. Kozlinac sa opnom, poznati i kao astragalus, dolazi iz kineske medicine gdje se tradicionalno upotrebljava za povećanje imuniteta povećava osjetljivost receptora za kortizol kod ljudi koji imaju dugotrajno povišen kortizol i zbog toga razvijenu kortizolsku rezistenciju. Astragalus također posjeduje podmlađujuće dejstvo, slatki koren, tradicionalno se upotrebljava u zapadnoj medicini za povećanje kortizola, također jača imunni sistem, ima veliki povoljan utjecaj na gastrointestinalnu trakt posredno na alergije i autoimune bolesti. Rodiola moćni je adaptogen koji se tradicionalno koristi kod sportista za povećanje otpornosti na maksimalne fizičke i psihičke napore. Rodiola pomaže u borbi sa visokim kortizolom i štiti od oksidacionog stresa. Rodiolu preporučuju preporučuje se ljudima koji su u akutnom stresu ili stresu koji ima ograničeno trajanje, studenti u ispitnim rokovima, sportisti pre takmičenja, službena putovanja, završni obročoni kod računovođa, specijalistički ispiti i tome slično, to je za kraću primjenu. Sibirski ginseng vrlo je sličan azijskom ginsengu, iako se zapravo ne ubraja u porodicu ginsenga, raste u Rusiji i Kini pa se tamo najviše i proučavao. Njegove karakteristike vezane su najviše za stabilizovanje kardiovaskularnog sistema i poboljšanja raspoloženja i energije telu sa disbalansom kortizola pre svega treba vitamin C, vitamini iz B grupe koji su izuzetno važni u regulaciji hormona nadbubrežnih žlezda, zatim magnezijum i nezamenljiva višestruko nezasićena masna kiselina omega 3, to je minimum bez kog se ne može. Hrana, nažalost, nije dovoljan izvor nutritijenata jer najčešće nije prirodno proizvedena pa od nje ne možemo da očekujemo da nam pruži kompletnu dopunu. Treba se znati odmarati, relak, relaksirati, pustiti da misli dođu i prođu, Tehnike oslobađanja uma su mnogobrojne od molitve, meditacije, joge, dubokog disanja, tai chi, qigonga, autogenog treninga i drugo. Važno je da odaberete neku tehniku da njome dobro ovladate i praktikujete je svakodnevno. Joga jednom nedeljno nije bog zna šta, ali bolje i jednom nego nijednom. Za balansiranje kortizola trebalo bi svakodnevno provesti najmanje sat vremena vežbajući mir najbolje u večernjim časovima pre odlaska na spavanje ili posla dolaska sa posla. Vežbe relaksacije smanjuju potrebu za kortizolom i čuvaju nadbubrežne žlezde. Za sad toliko želim vam dobro zdravlje, veliki pozdrav!